Dobro, Sandra, što je ovo danas? Evo, ovdje imamo jedan primjer vertikalnog vrta. Vertikalni vrt? To nije kao Babilon, viseći vrtovi. A nije, nije. Ovo je vrt za male prostore. Ovdje, na primjer, smo uzeli tegle koje možemo slagati u visinu do željene visine. Što trebamo paziti kad stavljamo gornju teglu? Pa da ne poklopimo donje biljke i da tegle sjednu u svoje utore kako bi bile stabilne. To je važno zbog naknadnog zalijevanja, ili? Pa tako je da nam se taj vertikalni vrt ne uruši. Možete kombinirati trajnice sa sezonskim cvijećem, možete kombinirati tipa začinsko bilje sa ukrasnim vrstama. Ovo je idealno i za jagode, zato jer one su puzavice pa će padat dolje i lijepo ćete imati čisti plod. Dobro, se može još šta, znači može se cvijeće, mogu se jagode i što se rekla, začinsko bilje. Tako je. To je sve, kao što smo rekli, stvar vašeg ukusa i vaših potreba. Isto kao i odabir boje. Tako je. Dobro, Sandra, što ćemo s tim kamenjem? Koja je njegova svrha? U ovom slučaju je samo dekorativna svrha kako bi upotpunili ovaj tanjurić dolje. Dobro, možemo li staviti što drugo osim kamenja? Naravno, može se staviti tipa ukrasne kore ili nekakve ukrasne figurice ili nekakve stvari koje se vama sviđaju. Što ako sam već posadio par vertikalnih vrtova, postoji li još neka mogućnost kako mogu ukrasiti dom, a da nije vertikalni vrt? Naravno, ovdje smo mi za primjer koristili razne predmete koje nam služe kao ukrasne tegle. Naprimjer, ova košara od šiba, zaljevača ili metalna ova teglica. Evo, danas smo naučili kako napraviti vertikalni vrt. To je definitivno jedan od najboljih načina kako za malo prostora dobiti puno cvijeća. Na, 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 na.